i što ovim putem kao bivši učitelj, 16 godina sam radio u osnovnom školskom obrazovanju, bio sam sindikalni povjerenik u školi, član školskog odbora, roditelj dvoje djece i mislim da moramo hrvatskoj javnosti uputiti vrlo važne kritike, najavljene reforme osnovnoškolskog obrazovanja. Da smo u nekoj normalnoj i uređenoj demokratskoj državi, nemojte mi zamjeriti na ovoj digresiji, ne vjerujem da imamo i da bismo imali važniju temu od obrazovanja. I obrazovanje, školstvo kao takvo, bi je glavna tema svake uređene demokratske države. Mi se bavimo krađama, lopovlukom ovih i onih, ali evo, onda ovo je barem pokušaj i mene osobno i nas u klubu Mosta da prenesemo poruke roditelja i zabrinutih učitelja. Čini mi se da umjesto da se ovom reformom išlo u rasterećenje djece, da ministar Fuchs ide u opterećenje djece. I pitam se je li nam dosta više eksperimentiranja na djecom, koja su i prethodne 2-3 godine radi lockdowna i katastrofalne kvalitete online nastave trpjela toliko da danas imamo ogroman broj mentalnih oboljenja i problema s našim učenicima, s našim mladima. I dok bi onda po toj logici trebalo raditi što više na terenskoj nastavi, na voditi djecu van škole, na svjež zrak, mi imamo u planu, po ovome što je rekao ministar Fuchs, 9 sati držati klince zatvorene, dakle, u školama. Ključno je sljedeće. Jutro sam razgovarao sa ravnateljima škola, s učiteljima i sa roditeljima. Ministar Fuchs do dana današnjega nije sjeo sa sindikatima za stol. Ministar Fuchs se plaši učitelja. A nema niti jednog razloga, ako netko ima dobre i poštene namjere, da se boji učitelja od kojih bi trebala započeti cijela reforma, i nema nikakvog razloga da ministar Fuchs nije rekao da će tražiti suglasnost roditelja, odnosno roditeljskog vijeća. Dakle, da budem skroz plastičan. Ide se u reformu, ništa se ne pita učitelje, ništa se ne pita roditelje i ništa se ne pita radničko vijeće. Nego opet dolazi ta šapa HDZ-a kao neki deus ex machina, spušta se dakle na učitelje, na naše škole i određuje što će raditi. Uvode se novi predmeti na jesen, 10 tjedana prije kraja ove školske godine. Mi ne znamo ko će predavati te predmete, to ne znamo. Mi nemamo nikakav kurikul za te predmete, mi nemamo nikakve udžbenike, mi nemamo popratni sadržaj za predmete koji dolaze za nekoliko mjeseci u osnovnoškolsko obrazovanje. I da je ovo uređena i demokratska država, mi bi sad imali pad vlade, dakle radi ovoga pada vlada. Da jedan ministar najavi reformu obrazovanja, da nije kontaktirao sa učiteljima, sa sindikatima, da nije sjeo sa roditeljima, s predstavnicima udruga roditelja. Dakle, to je nedopustivo. Ono što je napravio ministar, ministar je osigurao novac, i to treba priznati da je to dobro napravio, dakle 300.000 eura za 50 škola koje ulaze u eksperimentalni program, ali sad gledajte ovdje koji mi sad imamo problem. Ministar Fuchs poziva učitelje, roditelje, djecu da uđu u vlak, i on kaže, trpajte se, dođite, vidite kako vlak dobro izgleda, a mi uopće ne znamo kakva je unutrašnjost tog vlaka, koliko će trajati putovanje i kamo ide taj vlak. Dakle, mi to ne znamo, dakle, to uopće nije jasno iz svih onih razgovora koje je ministar Fuchs slao, odnosno informacija koje je slao u javnost. Ovdje ima još jedan problem, ne znam koliko je naša javnost im upoznata. 50 osnovnih škola, a imamo svega 10 osnovnih škola, sad, da li 11, ali 10 osnovnih škola u najvećim gradovima u Republici Hrvatskoj, Zagreb, Split i Rijeka, koji imaju uvjete da uđu u reformu. Dakle, vi imate samo praktički 10 osnovnih škola koje mogu ući u reformu u najvećim našim gradovima, a što to znači? Pa to znači da će ministar gurati reforme u ruralna područja, izborna godina.
I to znači da ćemo graditi negdje škole po selima, a pazite, Fuchs se nije pitao, na primjer, što jednim Dalmatincima na cijelom jugu Hrvatske znače klinci koji imaju 12-13 godina. Pa to su djeca koja pomažu svojim roditeljima tijekom 4 mjeseca turističke sezone. I ministar Fuchs misli da će roditelji dopustiti da klinci odu u školu u 8 ujutro i da dođu na večer onaj zadnji dio nastave od 3 do, odnosno 2,5, odnosno od 15 do 17, znači klinci će doći doma u 18 sati. On misli da će roditelji to dopustiti. Dakle, ministar Fuchs misli da u Slavoniji, gdje klinci s 12 godina itekako pomažu svojim roditeljima, u cijelim ruralnim područjima Slavonije, on misli da će klinci otići u 8 sati, da će roditelj reći može, može sine, idi u 8 ujutro od kuće i dođi na večer u 18. I radi ovoga, evo ja vam sad ovdje najavljam, vidjet ćete reakciju roditelja i sindikata. Dakle, zadnji je čas da ministar Fuchs sjedne za stol sa učiteljskim sindikatima i zadnji je čas da se popravi ono što se može popraviti. I pritom, da me ne bi netko krivo shvatio, nama je definitivno, dakle, potrebna reforma. Jer društvo koje želi ići naprijed mora se mijenjati. Mi ne možemo stajati pod istim postavkama 20, 30 ili 50 godina i moramo se mijenjati. Ali je žalosno da se opet ulazi u neke eksperimente i žalosno je da mi koji smo bili u školstvu 15-20 godina, svaki ministar najavi neku reformu i kad ministar ode, svaka reforma pada u vodu. I zato još jednom apeliram na ministra Fuchsa da se ne boji učitelja, da se ne boji roditelja, da se ne boji radnika, dakle radničkog vijeća. Niko ne pita naše kuharice, čistačice, uvijek se zaboravlja na male ljude u školskom sustavu, niko ne pita kako oni, što njima donosi ta reforma. Niko ne pita tu učiteljicu razredne nastave za koju ministar Fuchs mrtav hladan ispali, da, da, ona je od jutra u nastavi, ali će biti onda u popodnevnom dijelu. Dakle, naravno da nam je novac svima važan. Plaćamo kredite, nosimo svoju djecu na svojim leđima i naravno da je novac, ja bi bio licimer kad bi rekao da nije važan, ali ja sam 16 godina radio kao učitelj, pa ne rade učitelji svoj posao samo radi novca. A ministar Fuchs misli da će radi tih 300.000 evra po školi biti u talu s nekim ravnateljima, očigledno bliskima HDZ-u, i onda će ti ravnatelji jednostavno bez suglasnosti učiteljskog vijeća nametati reformu zbornici. S ovog mjesta mu poručujem da se to neće dogoditi. Zbornice će ustati u prosvjede. To prvo. Drugo, mnogi roditelji, kako se priča po ulici, su toliko zabrinuti da će uskoro zatražiti homeschooling, odnosno školovanje svoje djece, u vlastitom domu po uzoru na Sloveniju. I na kraju, još jednom, dakle, molim ministra Fuchsa da bude čovjek dijaloga, ne čovjek nametanja, da bude čovjek koji će uvažiti roditelje, koji će uvažiti učitelje i koji neće nikakvom silom nametati školama da provode bilo kakve reforme radi nekih političkih probitaka, radi nadolazećih izbora, a bez da se te reforme nisu dobro posložile.